Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav za sve vas. Fotografiju koju je objavio Halil Ibrahim Džejhan. Njegova leđa i ramena. Mnogi fanovi su bili šokirani. Mišićavom strukturom i ljepotom tih preplanulih leđa. Neki su čak tvrdili da čudesna leđa nisu čak ni pripadala našim omiljenom čovjeku. Kada sam vidjela ovu objavu, grešno sam se dvomila. A nisam ni sumnjala čija su leđa. Ipak je to objavio Halil Ibrahim. Crna kosa, veličanstven profil, divne uši i ogrlica. I to zaista pripada Halilu Ibrahimu Džejhanu. Odmah sam prepoznala širinu ramena i jak vrat. Na prethodnim fotografijama Halila se vidi da ima sjajne bicepse i jake ruke. Pa čemu onda ovolika gužva? I mnogi govore da ovo nije Halil. Ja ne vidim ništa drugačije na ovoj fotografiji. Neki su čak spominjali da nije njegov ten. Ten se može promijeniti. Može pocrniti, a može i izgoriti. Tako i sa leđima ovoga divnog čovjeka. Drugo, ugao iz kojeg je slikao. Dobar fotograf. I najvažnije, božanstven primjerak. Za slikanje. Možda će vas sljedeća fotografija uvjeriti. Mojim damama sa mog kanala koji me prati, po mom skromnom mišljenju, to su Halilova leđa. Veliki pozdrav.